Pogodi životinju. Pogledaj dobro. Koja je ovo životinja? Evo male pomoći. Poslušaj kako se javlja. Jesi li znao? Možeš li pogoditi? 3, 2, 1. Bravo, to je svinja. Svinja živi na farmi i voli da se kupa u blatu. Ropće, ropće, svinja mala, u velikoj bari stala. Roze, njuška, repić mali, blatom se je poigrala. Svinja, svinja, ropće sad, po bari pravi mali hlad. Svinja, svinja, voli to, blato joj je kao zlato. Ropće, ropće, prase stiže, uz svoju mamu brzo kliže. Malim licem zemljurje, baš je srećno pa se smije. Svinja, svinja, ropće sad, po bari pravi mali hlad. Svinja, svinja, voli to, blato joj je kao zlato. Ropće, rok, menče, pljusu baru.